15. rujna otvara se autosalon u Frankfurtu na kojem ćemo među 100-tinjak premijera imati prilike vidjeti i potpuno novi Porsche 911. U staroj Porscheovoj maniri Carrera je tek blago promijenila izgled, ali su novosti ispod lima prilično impresivne. Međuosovinski je razmak povećan za 10 cm, dužina za 5, širina za 6,5, dok je visina reducirana 1 cm. Sve to novoj 911-ici interne oznake 991 osigurava još agresivniji izgled. Osnovnu Carreru sada pokreće novi 3,4 litreni bokser sa 350 konja, dok je za Carreru S rezerviran 3,8 litreni motor s 50 konja više. Ubrzanja su sjajna, od 0 do 100 za 4,6, odnosno 4,3 sekunde. Maksimalna brzina 305 km/h. Najveća je novost svakako novi 7-stupanjski ručni mjenjač, prvi takve vrste u svijetu. S druge strane, svi željni automatike moći će odabrati PDK s dvostrukom spojkom, također sa 7 stupnjeva. Uporabom aluminija, čelika i kompozitnih materijala ukupna je težina smanjena za 45 kg. Novi Porsche 911 u njemačke salone stiže 3. prosinca, gdje će na modelu Carrera stajati cijena 88.037 €, te na modelu Carrera S 102.436 €.